skupljanje smeća i razbijenih prozora. Sad nastanjena beskućnicima, puna igala. Neko je nacrta kurac na granici. Ja sam dite s mora, moja mati je Dalmacija. Evo nas ovdje. Evo nas na kultnoj splitskoj plaži Bačvice. To je jedna zanimljiva pješčana plaža koja je sad, pošto je prvi mjesec, malo napuštena, ali čim počnu toplija vremena postaje svjetski centar i igralište picigina. Ovdje je dosta zanimljivih stvari koncentrirano u jednoj vrlo maloj površini. Kavale dobile su ime po konju. Poviše, nakon što se uzverete uz ove kavale, nalazi se jedan zanimljiv parkić u kojem se na tom Katalinić brigu prije nalazio zatvor iz Jugoslavije, iako je od iste Jugoslavenske narodne armije i oštećen, ostao je svjetionik pomorac i spomenik palim i neznanim pomorcima. Sa druge strane Katalinić briga nalazi se trajektna luka. Zgrada Dalmacija vina se nalazi točno na tom raskrižju luke i željezničkog kolodvora, jer se grožđe koje je dolazilo s otoka tamo lako moglo prerađivati i distribuirati željeznicom. Takav sustav nije ništa strano, imaju ga razni gradovi. Pogledajte luku u Rijeci, također je blizu željeznica. Pogledajte Hamburg na Labi, također je blizu željeznica, iako to nije taj Bahnhof glavni tamo. I Marseille, Trst na primjer također. Zanimljiva stvar je da se 1983. tu snimio legendarni spot za Pipi od Dalmacija vina. To je bilo to, idemo sada dalje. Također ovdje je bio street workout, ali evo više ga i nema. Ali ako ste dovoljno kreativni, svaki prostor vam može biti workout. Evo nas ljudi na Katalinića brigu, a kraj nas možemo vidjeti spomenik neznanom pomorcu. Pa ti piše palim pomorcima? Ne znam, pa može pisati, evo piše Stipe Peder. Palim pomorcima, kraj. Ne znam, ja sam vidio drugačije na svojim izvorima. A grobnica ono tamo? I grobnica, moglo bi biti, ono i šarano grafitima. Neko je nacrta kurac na grobnici. Sve to govori, grobnica, sramite se, nacrtali ste kurac. I svjetionik, pomorac isto. Zanimljivo s ovim svjetionikom, izgradila ga je Jugoslovenska ratna mornarica. Šta je još drugo zanimljivo, ta ista ratna mornarica ga je i razorila. To je ono poetska pravda. Mislim, nije poetska pravda, ni tu nije bilo pravde. Onda su ga obnovili 2014. a dignut je negdje 1958. Sličnosti sa Titanikom, ako ste gledali prošli video, nalaze se uz more. Također imaju jedan parkić, kao što je Titanik imao svoj parkić okolo. Imaju plažu, tamo je plaža Žnjan, ovdje je puno poznatija plaža Bačvice, a imaju i nešto napušteno i razrušeno, tamo je tu bio taj disko, a ovdje imamo zgradu Dalmacija vina koja je napuštena od kad je Dalmacija vino propalo i država je uzela sebi. Iza nas je jedan od načina za ući u zgradu Dalmacija vina koja je sad nastanjena beskućnicima, puna igala, jednostavno nemoguća za neki život dostojan čovjeka. Ovdje ako ste emo kid u Splitu, onda ovdje čučnete i slikate se. Koza crnog, koda s njim, zauvek odlazim. Puno pjesama vezane su uz vlakove, a sve manje ljudi putuje vlakom. Kolodvor Split, Wikipedia. Čekamo jedan parni vlak za Peštu. Prva točka gdje smo mi bili je plaža Bačvice, označena brojem 1. Nakon toga smo došli ovdje na kavale, na Kantun. Sada smo bili na Katalinića brigu koji ima ovako oblik poluotoka, tu je spomenik pomorcima i prošli smo kroz glavni željeznički kolodvor, to je broj 11 i sada se nalazimo točno ovdje gdje je ova zvjezdica u splitskoj trajektnoj luci.
I'm home. I wonder where is all the time gone. I've been thinking about it, shorty, and it's really got me mind blown. You be crossing my mind too, and I don't even know why I feel the need to remind you to put the bullshit behind you. And you ain't gotta suffer alone with a king right beside you. Cause you don't need no convincing, but I see it in your eyes, pain in them glistening. You know this shitty boy different. You talking, I'm listening, I'm talking, you listening. Nekadašnji socijalistički modernizam, sada skupljanje smeća i razbijenih prozora. 2011. oduzeta je Dalmacija vinu u stečaju, postala vlasništvo grada. Prije 3 godine pričalo se da će smještaj unutra potražiti turisti za razliku od toga što ga trenutno traže beskućnici. Ista stvar da će nastati nekakav hotel, pričala se i prije 2 godine i prije 1 godinu, a i sada je aktualna vijest. Nije se ništa napravilo, a razne političke stranke na ovoj ruševini skupljali su jeftine političke poene. Bila je priča da će postati pomorski muzej, jedan muzej mora sličan muzeju europske civilizacije u Marseju koji se također nalazi u blizini luke. A zanimljiva još jedna činjenica je da su tu prije stala slova Dalmacija vino, što bi činilo jednu jako estetičnu i zanimljivu sliku, ali nažalost su uklonjena. Drži se kao nepokretno dobro. Nepokretno je, a koliko je dobro, jako je upitna stvar. Ovo sam top smislija. Idemo do zelenoga, iako ne znam koji ćemo kurat. Moj je grad večeras dobio luku. Uđi napoj pa ti smeka. Iću. Zašto neće niko ništa? Nisam hrvatski seljenik na bijegu put Australije 1800 i neke. Evo nas, prošli smo Bače, kolodvor, zgrade Dalmacija vina, iz nekog respekta nismo htjeli unutra ulazit. I to je manje više to. Pozdravljamo vas, pogledajte odjavnu špicu i nemojte ulaziti unutra. Eto, ozbiljno. I know I got some issues, got a couple niggas dead. At my cousin gravesite while I'm counting all the deads. You could say that I'm lucky, I ain't even break a leg. I slide up on you about my whip, turn into a sled. King Charles had the bike, I was riding on the peg. I wasn't born with the chicken, had to start off with an egg.